Prije nego otpočnem ovaj video, želim da objasnim način uključivanja automatskog prijevoda s obzirom da vas se nekoliko javilo i isti ne zna kako uključiti. U gornjem desnom uglu idite na kotač. Dalje idete na opciju titlovi i izaberete koji jezik želite. Kao što vidite, kada je opcija u gornjem desnom uglu CC u bijelom okviru, tada je prijevod uključen. Kada idete na CC ponovo i bude prozirno, tada su titlovi isključeni. Nekada nakon reklama se sami isključe, pa pratite da vam bude uključen nakon njih. Nadam se da ćete uživati u videu koji slijedi. Prethodni dan veš mašina je imala mnogo posla, da bih ja naredno jutro odradila svoj dio posla. Neki ljudi u Bosni i Hercegovini dan otpočinju sa kafom. Obavljaju, završavaju svoje poslove, imaju razgovore, ispraćaje i doček uz kafu. Muž i ja smo jedni od takvih. Mislim da svaka kuća ima mjesto za vrećice ili vrećicu punu vrećica. Ovo je naše. Dok čekam da prokuha voda za kafu, koju ovog jutra pijem sama, stavit ću oprane prostirke na njihovo mjesto. Topla voda sa limunom je jednostavan napitak koji će pročistiti vaše tijelo od nakupljenih toksina, a očistit će i probavni sistem. Može se popiti odmah ujutro ili pijuckati tokom dana. Ja lično s vremena na vrijeme popijem nakon kafe.
Sve miriše na svježinu violetinog omekšivača. Ove bijele jastučnice sam napravila od muževe dekice koju je koristio kao beba, a isto je koristio i naš sin. Muž je bio oduševljen kako sam sačuvala uspomenu koja ga sada redovno podsjeća i na to koliko je njegova majka voljela čuvati stvari. Nakon kafe volim prošetati kroz naš mali cvjetnjak i mini povrtnjak. Vrt ispod balkona fino napreduje. Kadifice koje smo sami uzgojili također fino napreduju, a neke nismo uspjeli spasiti od puževa. Ove godine imamo i šparoge, prvi put u vrtu, a nevjerovatno je koliko su vlasac i alizum porasli od onoliko sićušne biljčice. Mladi i sočni pupoljci ove puzavice su idealni za biljne uši koje se često riješim pripravkom od vode i deterđenta. Ovdje još imam cveklu, moje male paprike, mrkvu, blitvu, kopar, zelenu salatu i rukolu. Druga tura rotkvice koju sam posijala se ugledala iz zemlje, a naš i paradajz koji sam dobila od moje snahe izgleda odlično. Ove kadifice se oporavljaju od napada puževa. A lizum koji sada vidite je sam nikao ispod drveta jabuke u našem dvorištu, a i kohija od našeg susjeda Ređe napreduje. Ovog jutra moj doručak je skuhana bundeva, a za muža i sina ću pripremiti picu pošto uskoro dolaze. Opet su odvezli Benjaminov bicikl na popravku.
Pridružit ću im se na doručku, jer ne mogu odoljeti maslinama dok oni nisu ljubitelji. Sjetila sam se šumskih jagoda koje je ubrao svekar, pa ću nam i to pripremiti. Jagode volimo pripremljene sa mlijekom, jogurtom i šećerom. Pripremit ću i juhu od gljiva, koju voli muž, dok sin i ja nismo ljubitelji. Svekar je navratio na kafu, a ja sam već bila u pripremi za desert od bundeve i hurmašice sa susamom. Ovdje zaustavite video i snimite recept ako želite pripremiti iste.
Jedan dio bundeve ću poslužiti uz kafu, a jedan dio ću spakovati svekru da ponese kući. Opet nam je ubrao prekrasne trešnje. Mislim da ove godine od naših obaveza ne bi ni uspjeli sami ubrati. U jednom od videa sam rekla da jedan motor ne radi već odavno kod Nape. Servisera još nema, pa se za paru snalazim. Agda se previše ohladila. Neće biti problema, ali je bolje kada ove hurmašice vrele prelijemo sa vrelom Agdom. Pošto svekar već ide, spakovat ću mu ovaj još reo desert. Poslijepodne je pala kiša, a sa kišom dolaze i puževi. Ubraću salatu za večeru i pregledati okolo biljki ima li puževa. Biljke u dvorištu su još ljepše poslije kiše i u predvečerje. Salatu ću ubrati samo za sebe. Sin uopšte ovo ne jede. Ako imate recept kako da jedan 13-godišnjak zavoli domaće salate, podijelite taj recept sa mnom i drugima u komentaru. Mnogo je puževa u dvorištu. Nakon branja salate ću ih uništavati sa malo soli. Španjolski crvenkasti puž golać je najgori nametnik od svih vrsta puževa koji se pojavljuju u našim krajevima. Proširio se uvozom povrća u našu zemlju. Španjolski puž je hermafrodit, što znači da ima muške i ženske polne organe,
pare se međusobno, ali je i samooplodnja moguća vrlo često. Uskoro će biti vrijeme i ovom vlascu pronaći stalno mjesto. Svaki puž može položiti do 400 jajašaca, a mladi se pojavljuju nakon 3 do 5 sedmica. Žive godinu dana i obično umiru u jesen nakon polaganja jaja. Hrani se nadzemnim dijelovima mnogih biljaka, ali zabilježeni su i slučajevi hranjenja drugim manjim puževima i leševima. Sada slijedi uništavanje dosadnih štetočina. Uvijek morate biti oprezni kada je u pitanju ovakav vid suzbijanja štetočina. So uništava kako puževe, tako i biljke i beton. Posipajte so negdje gdje možete oprati i gdje neće smetati drugim biljkama.
Dugo sam ostala u dvorištu dok sam uništavala puževe, pa sam zakasnila za spremanjem večere. Ali je sin iskoristio priliku i iskuhao nam ono što voli. Danas imamo goste. S obzirom na to da i nisam ljubitelj snimati tada, nema mnogo detalja zabilježenih taj dan. Mužev otac je jedan od naših gostiju. Danas za doručak imamo bijele gljive iz zamrzivača koje je svekar ubrao prošle godine. Nakon svakodnevnih obaveza, predvečer smo pozvani na roštilj kod naših dragih prijatelja. Oni također žive na selu u jednom divnom mirnom mjestu. Ove kokoške su nedavno nabavili i divno je bilo provesti neko vrijeme sa njima.